Dobro, znači što se tiče odluke Visokog upravnog suda, ono što mogu reći je raspravu koju smo donekle pratili do same odluke koja je tek sada izrečena. Tako da ne znam detalje još obrazloženja, niti smo odluku dobili, dobit ćemo je kroz dan dva. Međutim, prema sadašnjoj informacijama koje imamo, s time da isto tako treba reći da u raspravi se vidjelo dosta različiti isto tako i stavovi samih sudaca. Tako da treba vidjeti na kraju kako mišljenje većinsko na kraju Visokog upravnog suda. Razočarani smo da je izgleda sud donio odluku da je naša odluka nezakonita. I dalje ćemo vidjeti koja su nam pravna sredstva na raspolaganju da se to promijeni. Međutim, s druge strane, ono s čim jesmo zadovoljni jest da je ostavljen manevarski prostor da se odluka mijenja. To jest da je moguće mijenjati ono što su roditelji od roditelja nazivali da su stečena prava koje se ne smiju mijenjati. I to je ono što je ključno. Znači, mi ne možemo imati situaciju da više od pola milijarde kuna u proračunu imamo zamrznuto sljedećih 10 godina. I to je onda ta kvaka 22. Znači, nedovoljni su kapaciteti za dječju vrtiću u gradu Zagrebu zato što 15 puta više potrošeno na mjeru roditelja odgojitelja u zadnjih 5 godina nego na izgradnju dječjih vrtića. I to je kvaka 22. Na taj način se nikad ne mogu povećati kapaciteti za dječju vrtiću. Međutim, čekamo odluku koja vjeruje da će nam dati manevarski prostor da smanjujemo naklade i time omogućavamo novac za gradnju dječjih vrtića kako bi se to konačno stanje promijenilo. Znači, ponavljam, nepravedna je situacija da imamo nedovoljne kapacitete u dječjim vrtićima, a s druge strane da pola milijarde kuna ide na roditelje odgojitelje. Samo da to stavimo u kontekst. Jedna godina, samo jedna godina za roditelje odgojitelje je dovoljno taj iznos da financira izgradnju 12 dječjih vrtića novih u gradu Zagrebu, što je bilo dovoljno za svu djecu da idu u dječje vrtiće gradske u gradu Zagrebu.